Bok ljudovi. Bok ljudovi. Bok. Ti si se posvetila tome da ju i napraviš, realno, na neki način, sa studijom smijeha. Dobili smo po 50 maraka i dva Red Bulla i kao. Čekaj, kaj? U pravom trenutku valja pravi kontent za to vrijeme, ne? Sere i ono, drobi po svima, ne? Malo mi strah. Joj. Kad si malo prije spominjala svoje autanje, kako to smiješno zvuči? Jedan po jedan. Ok, neki su rekli da je remek djelo.